Dobar dan, evo, dobro došli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Za početak ispričavam se što vam snimam ovakav tip videa i što mi se ruke tresu, no evo tipkam cijelo jutro pa ispričavam se na tome. Kao što sam vam rekla, ne stignem vam snimiti pravi video o kiklopu zato što imam jako puno obaveza u samoj školi. No na našem webu hrvatskozemljicu.hr možete pronaći apsolutno sve vezano uz tome, odnosno uz to, oprostite, dug je dan. Točnije na našem blogu od danas se nalazi i sam kiklop. Kao što vidite, dakle, zadnja objava je danas 18.6. Kliknete na kiklopa i ovdje možete pronaći nešto više o samom Marinkoviću, neka njegova najznačajnija djela i onda kreće sve o romanu Kiklop. Naravno, nisam gotova sa svime, ovdje vam lijepo piše nastavit će se i možete vidjeti koje informacije će se ovdje sve nalaziti. No, naravno, nisam gotova, ali evo tijekom vikenda natipkat ću sve, pa nadam se da će vam pomoći. Toliko od mene, dakle, hrvatskozemljicu.hr. Hakuna matata, čao i bok!